Dobar dan, poštovani gledatelji. Prošli tjedan održan je 10. po redu tjedan psihologije. Nizom radionica i predavanja diljem Hrvatske željela se popularizirati ova disciplina i ljude potaknuti na ozbiljnije i dublje promišljanje o sebi, osobama oko nas, vezama i odnosima. U Dubrovniku se društvo psihologa između ostalog bavilo starenjem i starijima. Postoji generalna predrasuda da život nakon 60. 65. umire, pa tako i ljubav, osobito pamćenje. No istina na sreću nije takva. Moglo se čuti na predavanju Upoznaj pamćenje da bi ga više volio profesorice psihologije Sanje Radice u Dubrovniku. Neke funkcije mišljenja i pamćenja jesu u nekom riziku od opadanja. Ljudi nalaze načina kako se sa njima nositi, a mnoge funkcije ostaju potpuno nepromijenjene. Recimo, količina znanja koju ljudi posjeduju, ukoliko je koriste, ona ostaje nepromijenjena. Netko tko je umirovljeni profesor povijesti, ako se i dalje bavi poviješću, njegovo pamćenje u povijesti neće opasti. Jednako je tako recimo i sa vještinama, vještine šivanja, kuhanja. Svi smo svjedoci tome kako bake najčešće najbolje kuhaju, jel? To je isto vrsta pamćenja. Sanja Radica još je jedno predavanje posvetila starijim osobama, ljubav pod stare dane. Psihološki život intenzivan je u svim godinama života, pa tako i u starijoj dobi. Od odlaska djece, napuštanja gnijezda, pa do vrlo kompleksnog problema udovištva, odnosno suočavanja sa smrću partnera. Imamo pitanja izuzetno zadovoljnih bračnih odnosa u kojemu ljudi zapravo u starijoj dobi nalaze mogućnost za biti zajedno i provoditi vrijeme zajedno koje prije nisu mogli zbog obaveza, posla, djece i raznih drugih stvari. Imamo mehanizme nošenja sa nezadovoljavajućim odnosima u kojima čak i kada odnosi nisu najbolji ili nisu onakvi kakvi su očekivali, zapravo nam to proteklo iskustvo i proteklo znanje omogućava da se s time nosimo na bolji način nego što će se nositi neki mlađi ljudi. Stare ljude često doživljavamo kao nevidljivu skupinu društva. Neprihvatljive su to stvari o kojima se šuti, pa su o toj problematici željeli progovoriti u sklopu tjedna psihologije, kažu organizatori Društvo psihologa Dubrovnik. Izuzetno zanimljivo, inspirativno, puno sam novoga doznala. Ja inače ne radim sa starijom generacijom i mogu reći da sam imala i predrasude neke, pogotovo u ljubavi u starijoj dobi. Mislila sam što je to, kako to izgleda i zaista sam oduševljena. Puno lijepih informacija i je vrlo optimistično predavanje. Tema je važna i u samoj činjenici da treba neke stvari osvijestiti, da treba se drukčije postaviti prema ovoj kategoriji ljudi koji su zaslužni za puno toga, osobe starije životne dobi, koji su negdje skriveni, ipak zanemareni na neki način i koji imaju pravo na nekakva svoja ljudska, osnovna, elementarna prava, da ih nekako malo dignemo na taj način. I naravno, bilo koja priča o starosti je delikatna, jer su individualne razlike ogromne. I baš kao što je ova jedna gospođa koja je pohađala ovo predavanje i ovu radionicu rekla da je ugodno iznenađena, da je i ona sama bila puna nekih predrasuda, mi bismo evo i ovom današnjom emisijom željeli doprinijeti razbijanju tih predrasuda o starenju i starijima, o njihovim ljubavima, o njihovom pamćenju i svemu onome što starost donosi. Zato mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti profesoricu Jasminku Despot-Lučanin sa Hrvatskog studija Sveučilišta u Zagrebu. Dobar dan, dobro nam došli, profesorice. I s nama je gospođa Biserka Budigam, također psihologinja u mirovini, koja svakodnevno susreće starost, starenje, živi starost, živi starenje, ali evo, nažalost, susreće se i sa nekakvim, rekla bih, najtežim problemima umirovljenika i starijih osoba. Profesorica Lučanin, vidjeli smo u ovom uvodnom prilogu, govorilo je se o pamćenju, govorilo je se o ljubavi, govorilo je se o predrasudama prema starijima. Naši stariji danas, nažalost, žive jednu veliku nepravdu, žive sa malim mirovinama, žive usamljeni, žive teško, možemo reći jednom riječju. Kako psiholozi i psihologija u tom području im može pomoći i može li uopće?
može naravno, inače naša struka ne bi imala smisla. Dakle, nešto što se zaboravlja, to je da čovjek zapravo, bez obzira koliko ima godina, prolazi kroz svoj život noseći, kao što je rekla kolegica u prilogu, noseći sve što je prethodno ostvario u životu. Dakle, sva svoja znanja, sve svoje vještine, sva svoja postignuća, sve svoje socijalne odnose i sve svoje emocije također. Dakle, ljudi imaju dojam kao da se ljudi kad uđu u stariju dob, kad odu u mirovinu i slično, kao da se temeljno mijenjaju. Nema temeljne promjene. Ljudi zapravo nastavljaju živjeti svoj život, naravno sukladno nekim primarno biološkim potrebama koje se događaju u procesu starenja i zapravo većina njihovih problema proizlazi iz okoline, iz toga kako ih okolina vidi, a čuli smo isto lijepo u ovom prilogu da okolina često nastupa prema starijim osobama s predrasudama. Nažalost. Nažalost. Vi kad gledate zapravo danas većina starijih osoba živi samostalno u svojim domovima, neki s obitelji, neki sami. Nama se čini kao da je jako puno starih ljudi zbrinuto u nekim ustanovama. Njih ima u Hrvatskoj možda... Oko 2%. 2%, tako je. To znači 98% starijih osoba živi dalje svoj život. Nažalost, ne žive svi jednako. Dakle, neki žive razmjerno pristojno, iako su sve mirovine danas nedovoljne za troškove života, mogli bismo reći malo ljudi koji stvarno ne moraju paziti na troškove. A čimbenici koji djeluju na to kako će oni živjeti tu svoju starost, ovise naravno i o njihovom zdravstvenom stanju. Tu naravno nije svakome dostupan psiholog, niti bi trebalo u stvari da svaka starija osoba posjećuje psihologa kako bi joj bilo lakše. Ali u stvari bi onda bilo dobro da mi kao društvo prihvatimo nekakve savjete koje ćete nam vi dati, da se mi prema toj starosti i prema starijima odnosimo na jedan ljepši način kako bi ta njihova starost bila dostojanstvenija i njima samima prihvatljivija. Gospođo Budigam, vi ste u savjetovalištu Sindikata umirovljenika Hrvatske. Svakodnevno imate i osobne kontakte i telefonom čujete umirovljenike iz cijele Hrvatske, dajući im savjete. S kakvim sve problemima vam se oni, odnosno najčešće javljaju? Pa, ne može se definirati neki i naglasiti upravo da kažemo neki određeni problem. To su svi normalni životni problemi. Problemi od neimaštine, od nemanja, borbe za svakodnevne potrebe, zadovoljenje svakodnevnih potreba, do nekih intimnih, da tako kažem, ovo što je rekla kolegica, ljubavi. Zatim odnosi unutar obitelji su sada već postaju jedan jako veliki problem zbog toga što se, evo vidjeli smo, osiromašuje starija populacija, a i mlađa često puta nije u boljoj mogućnosti i nastaju kojekakvi sukobi. U posljednje vrijeme mi se bavimo u Sindikatu umirovljenika upravo podjelom imovine, kako da starije osobe na nekakav način sačuvaju vlastito dostojanstvo, da ipak pomognu djeci koja su u potrebi, koja su često puta nezaposlena, nemaju riješeno stambeno pitanje i slično. Što vi njima konkretno savjetujete? Nikad nisam susrela dva ista problema kod tih starijih osoba. Svako ima svoj problem i često im kažem, znate, sjetim se one Tolstojeve, svaka sretna obitelj, sve sretne obitelji slične su jedna drugoj, a svaka je nesretna. Svaka nesretna obitelj nesretna je na svoj način. Tako i svaki stariji čovjek. I sretan je i nesretan na svoj način. On nosi sa sobom dio života, dio nečega što je već proživio. A treba se sad uklopiti u neke novonastale situacije. To su, ovo što je rekla kolegica prije, dosta narušeni ti materijalni odnosi, a osim toga i ta percepcija okoline o starijim ljudima misli, a oni su već, ne znam, ne pamte dobro, ničem nisu korisni, spori i slično. To je činjenica. Međutim, mi još uvijek funkcioniramo i uvijek proživljavamo još
isto neke stvari i događaje iz onih naših sretnih vremena. I često puta u jednom danu promijenimo, ne znam, kad smo bili 20-godišnjakinja pa do 50 godina. I ta iskustva zapravo čine nas da možemo opstati u ovom turbulentnom, da tako kažem, vremenu za Najblaže stare rečeno osobe. turbulentnom. Profesorice Lučanin, koliko bi bilo bitno upravo zbog ovakvih stvari i zbog ljudi koji se javljaju gospođi Budigam razvijati psihologiju i tu disciplinu da se što više otvara prema ljudima, da ljudi što više bez ikakve predrasude, bez ikakve nelagode se obrate psihologu za stručnu pomoć, evo kažem, konkretno stariji ljudi? Evo, ovaj 10. tjedan psihologije upravo imao taj glavni cilj, dakle, prikazati što psiholozi mogu ponuditi građanstvu općenito u najširem smislu. I većina ovih događanja su bila upravo otvorena za opću populaciju, da tako kažem. Bilo je naravno i radionica i predavanja vezanih uz probleme starije dobi, određenih zdravstvenih problema i slično. Međutim, ono što se meni zapravo svidjelo, recimo bilo je jako puno problema koji su usmjereni svim generacijama. Recimo pitanje obiteljskih odnosa, roditelji i njihova odrasla djeca. Dakle, to je jedna tema koja je zapravo također vrlo aktualna. Ili pitanje komunikacije, kako komunicirati u raznim okolinama, situacijama. Pitanje stresa. U svakoj dobi smo izloženi stresom. Kako se nosi sa stresom? Obitelji su izložene velikim stresovima. I to su sve zapravo, to je jedan od načina, sve te aktivnosti su bile zapravo namijenjene da pokažu ljudima svih dobi, svih generacija što bi mogli dobiti, koja znanja, vještine, savjete kad bi se obratili nekom psihologu. O kome to ovisi i može li se recimo iz društva psihologa i konkretno recimo podružnica sindikata umirovljenika pokrenuti inicijativa da se za starije osobe jedan put mjesečno održavaju psihološke radionice na razini lokalne zajednice. Imamo različite dnevne boravke, različite vrste pomoći u kući starijima i tako dalje. Razvija se to na terenu, ne možemo reći da se baš ništa ne događa, ali da onda i ovo bude u stalnoj ponudi, ajmo to tako reći. Na kome je to da to pokrene? Ja bih rekla da to zapravo već i postoji. Lijepo ste rekli, u različitim lokalnim sredinama je više ili manje prisutno. Upravo iz potreba same sredine obično proiziđe potreba da se organizira neka redovita aktivnost ponuđena starijim osobama i njihovim obiteljima. Najčešće to provode udruge koje uključuju psihologe. To su nekad baš udruge psihologa, nekad su to udruge građana različitih obilježja, pa imaju i psihologa. Ja moram reći da Hrvatsko psihološko društvo u svom sastavu ima sekciju za psihologiju starenja. Ja sam trenutno na čelu te sekcije i zapravo ta sekcija također okuplja kolege koji u svom profesionalnom radu su zapravo posvećeni problematici starije dobi i starenja i oni su stalno aktivni, nudeći predavanja, sudjelujući u ovakvim aktivnostima, sudjelujući u radu udruga, u savjetovalištima i tako dalje. Evo, ovo savjetovalište koje je spomenula profesorica Budigam je također jedan od oblika koji postoji u zajednici. Ono što možda nije dovoljno prisutno, to je oglašavanje tih oblika rada, odnosno način na koji privući ljude da dođu. Vidjeli smo čak i u ovom prilogu, ne znam jeste li primijetili koliko je malo slušača bilo. I to je, ja bih rekla, tipično. Čim se ponudi tema vezana uz starenje, posjetitelja je malo. Je li mislite da je to baš isključivo zato što nisu dovoljno informirani ili možda zato što imamo predrasudu i zato što nam je još odlazak psihologu, odlazak na psihoterapiju određeni tabu?
Sve zajedno. Sve ovo Sve što ste zajedno, jel? rekli. Da. Ali evo, ovo je bila Da. javna tribina, pa evo, u sklopu toga ćemo najaviti jednu radionicu grupne psihosocijalne podrške koju naša gošća, gospođa Budigam, danas održava u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa u Zagrebu, u Sigetu 18A u zgradi Super Andrije. Tamo ćete govoriti o izloženosti starijih nasilju i zlostavljanju. Kratko, o čemu će biti riječ? Riječ će biti zapravo, to je radionica koja bi trebala osnažiti starije osobe da pravilnije sagledaju uopće problem podjele imovine, da manje dolazi sukoba zbog upravo po nekakvom gledanju mlađih članova obitelji upravo kod raspodjele imovine koju ostavlja starija osoba. Zlostavljanja su tu vrlo velika. Mi već nekoliko godina imamo upravo taj projekt koji radimo sa Hrvatskim pravnim centrom da zaustavimo zlostavljanje, upravo ovo materijalno zlostavljanje starih. Tu prije svega dolazi to zbog neinformiranosti starijih osoba, potpisuju neke nepovoljne ugovore o nasljeđivanju svoje imovine. Tako jedan od najgorih je dosmrtnom uzdržavanju, koji odmah su drugog dana po potpisu ugovora imovina starije osobe prelazi novom vlasniku i on onda upravlja životom starije osobe. Oni će svi koji danas dođu na tu radionicu moći dobiti savjet što napraviti, kako napraviti, ali nažalost mogu doći i oni koji su možda već potpisali neki od ugovora da im pružite neku vrstu pomoći. Isto tako na našem ekranu vjerujem da je bio ispisan, ali molim da se opet ispiše broj telefona Psihološkog savjetovališta Sindikata umirovljenika Hrvatske, na kojem se također gospođa Biserka javlja i na kojem svi umirovljenici, ne samo iz Zagreba, nego iz cijele Hrvatske, mogu dobiti nekakvu psihološku pomoć i nekakav savjet. Spomenuli ste ovdje puno puta obitelj, spomenuli ste vi sada i djecu. Koliko bi bilo možda bitno da mladi se otvore prema tom savjetu psihologa, da se mladi otvore psihoterapiji, da dođu po savjet kako i što napraviti kada imaju određeni problem u nekoj vrsti komunikacije sa svojim starim roditeljima, na primjer. Evo. Ja mislim da je to jedna od najvažnijih stvari koje bi mladi ljudi trebali željeti upoznati svijet starijeg čovjeka. Zašto? Zato što oni ne prepoznaju uopće neke simptome i nekih psihičkih bolesti i oboljenja, recimo. Naprimjer, problem je Alzheimera. Često puta da su članovi obitelji primijetili neke rane simptome, jer tu je važna, recimo, rana dijagnostika. Mislim da bi bilo puno manje nesporazuma. Međutim, ljudi dolaze po pomoć tek onda kad je problem postao toliko nemoguć za stanje u obitelji da pate i stari i mladi. I mislim da bi tu trebalo možda mlade pokušati uključiti u te edukacije. I više senzibilizirati. Evo, mi smo došli do samog kraja ovog razgovora. Ja se nekako nadam da smo našu javnost barem mrvicu senzibilizirali za sve ono što starost i starenje donosi. Žao mi je da se nismo dotakli teme ljubavi, ali vjerujem da će za nju sigurno biti vremena. Jer evo, zovu stariji, zovu umirovljenici i nitko od nas ne smije imati nikakvu predrasudu kada je u pitanju njihova ljubav, njihovo zaljubljivanje, jer to je njima itekako bitno, možda čak bitnije nego onim mlađima. Hvala vam lijepo i još jedan put ću vas zvati da vas iskoristim baš za ovu temu ljubavi i zaljubljenosti u starijoj životnoj dobi. A korisnici Šibenskog doma za starije i nemoćne osobe su dokazali da za kulturno uzdizanje isto tako nikad nije kasno. Njih 10-ak obišlo je stalni postav Gradskog muzeja. Nekima od njih ovo je bio prvi put da su ondje bili. Tata Bulat broji 87, no u Šibenskom muzeju još nije bila. Nisam, zlato moja, stala u gradu 20 godina. Je li to kod Svetog Jakova? A eto ti ga najbolje da znam. A sad će znati i kako izgleda unutra. Ovaj put će ići prva tura naših korisnika, znači prvih 7 korisnika, sljedeći ponedjeljak drugih 7 korisnika. Smatramo da na taj način pokušavamo im na neki način
držati i dalje aktivnima u zajednici i ono što oni sami žele, a to su i kulturne manifestacije koje se događaju ovdje kod nas u domu, posjeti parkovima prirode, kulturnim znamenitostima. Za posjet muzeju pripremalo se danima. Veselite se? Apsolutno. Jer ako vidimo na televiziji, dobro je biti lično, biti prisutan. Je li bilo priprema jutros za odlazak? Pa u svakom slučaju. Sad ja još ima 3-4 dana, kako je rekla naša djevojka, da ćemo ići, ja sam potpuno zadovoljan. Da vidim ono prije još nekumne 90 godina. A unatoč poznim godinama, avanturistički duh još je tu. Ajmo mladosti. Možemo unutra, dobre, hvala. Izvolite, samo naprijed. Stalni muzejski postav obišli su uz stručno vodstvo. Dakle, cijeli ovaj prostor u Atriju odnosi se na arheologiju šibenskog kraja. I dokazali, i u 3. životnoj dobi voljni su učiti. Ja sam bio kao naučnik još ono vrijeme škole učenika u Privredi se zvala, to je bilo 50. godina. A to mi se sve okrenilo, sve to tako krasno napravljeno, zbilja jedno izražajno da se može naučiti nešto. Oduševljenju nije bilo kraja. U Ameriki sam bila, ovdje nisam. Dobro je, lipo mi je. I puno mi je drago da smo prije nego otiđe na svijet, da im pričam kad dođe na onaj svijet kako je Šibenik išao naprijed. Kako u kulturi, tako i u ostalim stvarima. Iz muzeja kažu, ovi ljudi itekako su sve ovo zaslužili. Svi ovi ljudi koji su sad u Cvjetnom domu, oni su u jednom svom periodu života izgrađivali i grad Šibenik i sve u gradu, infrastrukturu i tako i muzej. I sad su u tom 3. životnom dobu i mi u muzeju im se na taj način želimo odužiti. Odužili su im se i darom. Police knjižnice Cvjetnoga doma popunit će muzejske publikacije i izdanja. I s ovom nekako se nadam poticajnom emisijom došli smo do kraja. Hvala vam što ste bili s nama, dragi gledatelji. Budite ponovno za tjedan dana. Lijep pozdrav! Mijenjat ćemo zemlje, gradove i ljude, izmislit ću za te jedan novi svijet. Odnijeću te nekud, mijenjat ćemo sve, da nitko ne sazna gdje. Bićeš moje jutro, dani smira i dana, budit će te sunce kao prvi cvijet. Ovaj ludi život, ovaj krutki svijet, da nikad ne sazna gdje. Ja ću naći obećan grad, jedan otok, sunčani pik, imat ćemo tamo takav život kakav želiš ti. Ima negdje sunca za nas, negdje čeka obećan grad, u toj zemlji vječno živjet ćemo mi. Spalit ćemo sobe, mostove i pisma, ono što nas veže za taj mali svijet. Sami iz tjeskobe poći bilo gdje,